Dobro večer, dragi moji ljudi. Moje ime je Elvira, ja sam trenerica svjesnog života i uspjeha i danas govorimo o tome kako funkcioniraju toksični roditelji. Ovih dana baš sam imala nekoliko konzultacija na tu temu i znam da sam već o tome puno i govorila i znam da ste vjerojatno o tome puno i čitali i razmišljali i analizirali neke svoje događaje iz djetinjstva. A nekako danas se otvorila tema kako su zahtjevni toksični roditelji prema djetetu za kojeg oni procijene da će im biti meta. Nažalost, to ne znači da će to dijete nekada u budućnosti uspjeti opravdati nekako svoje postojanje i da će nekada oni prihvatiti to dijete, nego bez obzira na godine, kako godine idu, vrlo vjerojatno će njihovo nezadovoljstvo djetetovim postupcima, a sada već s odraslom osobom, će biti sve veće i veće. Dok su djeca, naravno da će ih kritizirati, umanjivati, komentirati, prijetiti, emocionalno ocjenjivati, uspoređivati s drugima, davati koje kakve komentare kako bi se dijete sve loše i loše osjećalo, čime se konstantno i kontinuirano ruši to samopoštovanje i samopouzdanje. Međutim, kada osoba odraste, naravno da to ostavi trajne posljedice. I nekada se roditelji pitaju zašto neka odrasla djeca odluče ne imati kontakt s tim roditeljem. Ključna stvar je da se pitaju kako su se oni ponašali prema djetetu, odnosno jesu li bili emocionalno dostupni, jesu li možda se odvajali od djeteta zbog različitih razloga. Naravno da postoje neki opravdani razlozi zbog čega se roditelji trebaju i na neki način mogu odvojiti od djeteta, ali puno puta su to neki razlozi koji nisu baš opravdani, a oni objasne to na neki način da su, ne znam, morali ići raditi, a nije tako, nego su išli nekim drugim poslom, ili da se morala na takav način, a dijete jednostavno ostalo u nekoj situaciji u kojoj nije zadovoljno i zapravo je na određeni način izdano. I onda normalno je kad dođe do neke te odrasle dobi, kada dijete više nije pod kontrolom i kada može raditi ono što želi i kada zapravo nije sputano i nije pod prijetnjom tog roditelja i nije u strahu od tog roditelja, normalno je i pohvalno da želi distancu od takve osobe. I mnogi se tako čude, onda naravno za takvu djecu kažu da su nezahvalna, da su oni sve dali takvom djetetu, da to dijete nema mjere, da nije možda ni normalno do kraja, a ne shvaćaju da su cijelo vrijeme tu djecu kritizirali, da su cijelo vrijeme tu djecu zanemarivali, da su cijelo vrijeme to djeci malo davali, a ponašali se kao da daju sve. Ono što ja cijelo vrijeme naglašavam, u videima, molim vas, ne znam zašto je to kod nas u našem društvu, ideja o tome da je neko dao sve se odnosi na hranu i odjeću. Znači, to je normalno i podrazumijeva se ako je neko donio i doveo dijete na svijet, da će osigurati to osnovno za život. I takva briga nije stvarna briga, to je dužnost roditelja. I svi neki ljudi koji pričaju ja sam ti sve dao ili dala ili ja sam ti sve, a što je najgore, postoje i oni koji nisu dali skoro pa ništa, a govore da su dali sve. A i ovi koji su dali ovo uobičajeno, tehnički potrebno da bi dijete preživjelo i išlo u školu, smatraju da su dali sve. Možda je njima iz njihove perspektive to zaista puno, ali ne možemo govoriti o tome da su dali sve i da sad neko treba biti beskrajno doživotna zahvala na tom nekom, ne znam, nija posebno učinjenoj usluzi. Podrazumijeva se da djeca trebaju poštovati roditelje, to je jako važno, ali isto tako roditelji trebaju poštovati odraslu djecu, ali djecu kad su mala. Treba poštovati tuđe potrebe, nevezano koliko ta osoba ima godina i nevezano za to koja je kakva uloga. Znači, nije ideja da samo djeca poštuju roditelje, nego i roditelji trebaju poštovati djecu. A to puno puta nije tako, a očekuju poštovanje s druge strane. Ono što je uvijek važno, i isto je tako i u partnerskim odnosima, mi možemo očekivati od drugoga ono što smo mi u stanju dati. Ako netko cijelo vrijeme servira uvrede, komentare, emocionalne ucjene, očekivanja, uspoređivanja i slične stvari, zašto očekuje da onda ga neko voli ili da neko trči toj osobi?
Pa naravno da neće, jer niko ne ide tamo gdje mu je loše. I svako odlazi od onoga što je loše. Svako ko brine o sebi. Jedino oni koji, nažalost, su toliko istraumatizirani i vezani za te zlostavljače, će ostati u takvim situacijama. Zato je važno da odrasla djeca shvate, i uvijek ja preporučujem i onu knjigu Otrovni roditelji, i druge knjige, i drugu literaturu na tu temu, da shvatite da puno puta je u pitanju ogromna nezrelost od roditelja prema tome što radi toj djeci. Ja sad govorim iz pozicije klijenata s kojima ja radim, koji su odrasli ljudi, a koji su imali takve teške situacije u djetinjstvu, gdje se optuživalo za svašta. Od toga da su, na primjer, lijeni, do toga da su često ženska djeca optuživana da su kurve, mislim, da kažem takvim riječima, mislim, citiram ono što mi je puno puta rečeno. Do toga da ih se optuživalo da ne znaju se ponašati u određenim situacijama. Puno puta se prijetilo time da je bolje da se nisu bili ni rođeni ili da će im se napraviti nešto što je loše, da ćete, ne znam, puno puta se zna ono reći ja sam te rodila, mogu te i ubiti ili ja ću te učiniti da si nesposoban za život, rad i slično. Svašta roditelji govore i onda čekuju da kad dođu neke ozbiljne godine da ta djeca vrate poštovanjem prema njima. Nažalost, to nije prirodno. Znači, normalno je da će se dijete udaljiti ako nije se osjećalo poželjno u toj obitelji i ako je bilo stalno kritizirano. Tako da puno puta me pitate zašto neka djeca odu. Pa odu, zato, ili pitate me je li u redu otići. Pa iako nemate razgovora, ako osoba neće prihvatiti i priznati odgovornost. Recimo, zna se dogoditi da djeca kažu, gle, ali smetalo mi je to i to, ili nije bilo u redu to i to. Onda, recimo, kod nezdravih roditelja uvijek ide objašnjenje, sad hoćeš da sam ja najgora majka na svijetu, sad hoćeš da sam ja najgori otac na svijetu, eto, ja nikad nisam valjao, eto, sad sam ja i ovo, evo, meni je zdravlje stradalo, ja sam tebi ovo, ja sam tebi ono, ja sam tebi napravio. Znači, krenu u to da zapravo igraju ulogu žrtve kako bi se osoba osjećala loše, jer je na neki način bila zakinuta. I to nije put u rješenje te situacije, nego otvoren razgovor, priznavanje odgovornosti i dogovor da će se jednostavno stvari staviti tamo gdje su bile u prošlosti i da od današnjeg dana kreće poštovanje. I ako je to moguće, moguće je nastavak skladnog odnosa. Ali ako jedna strana stalno krivi drugu i stalno radi probleme prema vama u smislu da nešto zahtijevaju, jer puno puta znaju ljudi zahtijevati i određene financijske pomoći i određene usluge i svašta nešto što sami nisu bili u mogućnosti dati, ali znaju očekivati odrasle djece, posebno ako su financijski malo bolje stojeći. Svašta to ima i evo svaki dan razgovaramo o tim temama, a meni ovaj video, znači snimam ga zato da vam objasnim da vi niste sami u tome. Da je to jedna tema koja je vrlo česta na našim prostorima i da su ti međuljudski odnosi dosta komplicirani, odnosno kompleksni, i da uvijek svako mora početi od sebe. Ok, znači kakva je bila situacija? Ono što je uvijek važno za reći, dijete ne može biti odgovorno za odnos znači između roditelja i djeteta. Znači odgovoran je roditelj. Znači dijete ne zna, dijete treba naučiti, djetetu treba pomoći. Djetetu treba dati potporu, osim u slučaju ako dijete zaista nema neke psihičke poteškoće, onda treba naravno usmjeriti dijete na liječenje. Jel? Ali ako je dijete kako treba, jel? Dakle, i moguće je uspostaviti zdrav odnos, onda je na roditelju da taj odnos uspostavi sve do neke te faze kad to naravno treba biti obostrano jer su obje odrasle osobe. Jako je to teško i mnogi se od vas pitate, pa zašto je to tako? Zašto mi to neko radi? Jel moguće da to mora biti tako? Znate što? Neke stvari nekad čovjek treba prihvatiti da se jednostavno događaju. I nemojte stalno kriviti sebe zato što niste još nešto pokušali. I nemojte kriviti sebe jer nešto još nije uspjelo, a vi ste probali razgovarati ovako i onako. Naravno je da vam se može dogoditi u životu da, znate ono, se čudite zašto se neko nekako ponaša, ali uvijek moramo početi od sebe pitati, ok, gdje su moji propusti? I onda jednostavno i oprostiti toj osobi u duhu, znači ne znači da morate bivati, družiti se, provoditi vrijeme, ali oprostiti i ne zamjerati. I to je zapravo ključ oporavka. Da mi
nastavimo živjeti, ako je moguće u suživotu i lijepoj komunikaciji, ako nije, onda bez ogorčenja, ljutnje, tuge, bijesa, zamjeranja. Tako je jako važno da na sebi odradimo to opraštanje, jer to pomaže nama. A naravno, ako će se neko s druge strane ljutiti i zamjerati ili imati nekakvu gorčinu, onda ta osoba sama sebi spravlja otrov svaki dan. Ovo su tako komplicirane stvari, komplicirane teme, baš nekako u zadnje vrijeme se puno primjera u razgovoru s ljudima tako nametnulo. Ja vam moram reći da su to više manje sve slične priče i da mi očito imamo problema s tom temom na ovom prostoru. Ja sad ovdje govorim iz pozicije djeteta, osobe koja je imala iskustvo s roditeljima i gdje se isto meni neke stvari nisu sviđale, samo što evo moji su možda bili u nekim situacijama emocionalno nezreli, ne bi rekla otrovni, ali emocionalno nezreli. I znam sama koliko su mi neke stvari bile teške za shvatiti kao djetetu i znam da sam ih gledala onako kao neki svemirac u nekim situacijama, posebno kao empat, onda vi osjetite te promjene njihovog raspoloženja, te njihove unutarnje borbe, te njihove situacije gdje oni zaista ne znaju sami što će sa sobom i biti takav otrovan roditelj zapravo nije ni lako. Odnosno, ni tako nezdrav roditelj nije lako, zato što oni u svemu što radi dijete vide neku prijetnju za sebe i vide neki napad na sebe. I onda stalno sebe guraju. Znači, ja sam, meni se radilo, meni se ovako, mi smo ti. Znači, one su stalno u središtu pažnje i zapravo ne mogu shvatiti da se ne vrti svijet oko njih. A zašto to rade? Pa zato što nemaju svijest da jednostavno je njihova zadaća da to dijete podignu i da budu nesebični u tom davanju, a ne da zamjeraju to što su nešto djetetu dali, da to se podrazumijeva. I to je jako, jako nezgodno, jako, jako teško shvatiti onome koje jednostavno nije na tom nivou da shvati. A ova osoba koja je to prošla sa te druge strane kao to dijete, zapravo cijelo vrijeme traži potvrdu, čujem te, shvaćam što mi govoriš, da pogriješio sam ili pogriješila sam, ajmo sada drugačije. I puno puta se to nikad ne dogodi, zato što ovi nikad ne shvate, ili jednostavno toliko njihov taj ego njima ne da i taj njihov unutarnji nemir im ne da, da jednostavno su spremniji zakopati taj odnos nego da prihvate da su nešto pogriješili ili da su krivo nešto radili, jer je njima jako važno da su u pravu i da znaju najbolje i da su sve dali i da je sve kod njih super. A ta osoba je kriva, a to je njihovo vlastito dijete. To je zapravo jako loše, jako ružno, ali nažalost događa se, evo, generacijama se provlači. Što da vam kažem, ako ste to doživljavali, svakako je vrijedno da počnete raditi na emocijama kao što su grižnja savjesti, krivnja, ljutnja, bijes, tuga, zamjeranje. Dakle, sve su to teme koje vas čekaju da vi na njima radite. Nećete to dobiti u razgovoru s roditeljima ako ikad do tog razgovora i dođe, a puno puta ne dođe. Ako ikad i dođe, nećete dobiti olakšanje. Olakšanje će nastupiti kada vi tu temu odradite. Zato je važno da osvijestite da je olakšanje u nama ako dođemo do te točke da jednostavno riješimo se tog tereta. Zato je važno da radimo na tim teretima. I znam da ovo sve je mnogima od vas poznato i da to možete prepoznati u nekim svojim situacijama. Ima djece, odnosno odraslih ljudi koji kažu pa tako je bilo svima, što se tu nešto posebno, pa svi su takvi. To su osobe koje jednostavno i ne prihvaćaju i ne shvaćaju što im se točno događa kada naglo eksplodiraju, kada naglo puknu, kada naglo osjete tugu, kada se osjećaju usamljeno, kada se osjećaju izdano, zakinuto, napušteno, ne znaju zašto im je to, a upravo radi te situacije koja je bila. Iako su roditelji i dobri i dragi i fair prema vama, opet mi imamo neke situacije gdje je bilo nerazumijevanja i opet se ima na čemu raditi. Nema znači idealne situacije, kažem, odnosi su jako kompleksni i naravno ako je još dijete empat, a roditelji to ne razumiju, to tek mogu biti jako, jako, jako zahtjevne situacije kroz život, da kroz cijeli život imate šta posla raditi na toj temi. Eto, bit će mi drago, slobodno se javite ako imate pitanja oko toga. Znate moj mail elvira@filaks.hr. Svakako ću uskoro imati jednu edukaciju na ovu temu, a nemojte zaboraviti, 24. imamo intuiciju za sve vas koji ste empati i koji želite ojačati svoju intuiciju
i shvaćate da je ona tu, ali je možda ne čujete na najbolji mogući način, i ako možda vas je čak i strah te teme, bit će mi drago da dođete. Imate sada još vremena, nekih 10 dana za rane prijave. Kotizacija vam je 40 eura. Družimo se znači subotom od ujutro pa tamo negdje do 1, imamo pauzu. U cijenu vam je uključeno i kava i čaj iz ove slatke slana peciva u hotelu Dubrovnik, jel tako? I poklon dobivate poticajne kartice za Empat, dakle u toj cijeni povoljnoj od 40 eura. Biće mi drago da se družimo i da provedemo to druženje i tu pauzu, odnosno neki možda subotni doručak u hotelu Dubrovnik. Vidimo se i bit će mi drago da ojačate svoju intuiciju, a uskoro se vidimo i na jednom webinaru koji ću najaviti. Isto tako, ako ste član kanala, onda imate ove webinare 4 puta mjesečno, u trajanju pola sata i već imate nekih 30 sati edukacije, to sam već rekla nekoliko puta, i cijena vam je samo 9,99 eura, dakle nema isprike u smislu da je edukacija skupa, da se to ne može. Imate ogroman broj starih sadržaja koje možete pratiti. Evo baš neki ljudi koji su se sad friško uključili kažu, ajme koliko toga ima, kad ću ja to sve stići. Dakle, možete sve te stare webinare isto tako pogledati. Naravno, vi time podržavate i moje rad i moj trud i moju želju da s vama podijelim sve ono što je važno na putu osobnog ili ličnog razvoja. Hvala vam puno, bit će mi drago da se vidimo i čujemo na seminaru, ali isto ovdje u našem dvorištu. Hvala vam, želim vam lijep i miran vikend. Pozdrav!